Prije 4 mjeseca bio je prvi štrajk upozorenja. Štrajkala je ekipa u Mostaru, ekipa u Širokom Brijegu. Brojni zahtjevi, ništa nije ispunjeno od svega toga, samo su poštari Širokog Brijega. Recite nam što se promijenilo od prije 4 mjeseca, posljednjeg štrajka. Dobili smo dvije majice, dvije hlače, dvije kape i dvoje rukavice. Prsluk i jaknu. A obuće nije. Ništa od obuće. Vidjeli smo zadnji put preko slika u kakvim uvjetima rade. Znači, evo, možete nam pokazati vaše cipele na što liče. Svi različite imate. Da. Koliko je ko vrijedan da kupi? Recite mi, imali ste problema i sa motornim vozilima? A to je svakodnevno, to motori neispravni. Neispravno sve. Gorivo, ne daju. Kupe motore za djecu, nije za... Dosta idete ovdje i po brdovitim dijelovima, kolika je sigurnost tih motornih vozila? Nikakva. Ti imaš dobre cipove, odlična je sigurnost, zapreš nogam pa šta bi ja. Jel bilo ozljeda kakvih? Je, evo, kod ovoga gospodina ovdje pao s motora. Pao s motora, ali nije ništa bilo to. Ja se motor zbruva, nisam. Sreće. Ne, ba motor nije ovo. Recite mi, upravo smo vidjeli brojni mještani što su prolazili, dali su vam podršku svemu tome. Ma to da. Izgleda da su i oni upoznati sa cjelokupnom situacijom. Boga, ne mora svaki pressing više izdrati, to je imate li zamjene? Recite. Nema zamjene, odmora ne imamo. Izagodišnji, znači, odmora piše da se odmor uporno, ali mi odmora ne koristimo. Da smo bili na odmora, mi ne moramo koristiti. I odbijaju sve. Odbijaju ti 10 meraka, ti potrošiš 10 minus u 20. Dnevno. Da li su ikakve institucije utjecale na sve to što vas zloupotrebljavaju takvim stvarima? Nema niko, uprava je kruta. Mislim, imate li se kome obratiti? Nemaš se ti ovdje kome obratiti, kome se god obratiti, samo prigudili u glavu, kao čuli su, ništa nisu čuli. Zoveš šefovi niži, ne pišu dopise više. Znači, niži šefovi ne pišu ništa. Samo se usmjerno komunicira, od toga nema ništa. Nije se niko udostojio doći. U Široki tražili smo, bili su rekli Ljubo Ujica i da će doći, ono tako bilo, je. Iz uprave društva da će doći, nije niko došao od nje, trebalo je sutra izići od ozda, ali pozvali su da se dođe u Mostar, da iđemo mi sa svojim vozlim na edukaciju, onaj, da nam drže predavanja doli, oni... Nema ništa, to je... Uveli su tu autodostavu koja ne funkcionira. Vidjeli smo, auti su krcati što se tiče od brojnih pisama, pošiljki što šalju prema vama. Imali smo situacije par puta da su mnogi mještani ljuti što kasni pošta. Izgleda da smo vidjeli razlog zašto često kasni. Imate dva vozila, a pisama dnevno, možete još sad gledati kroz ovu... Neka ovo ručna ne drži, ovo je ručna, slobodno uzjavite. Znači, ovo je ručna. Znači, sreća kad odete u brdoviti dijel, ima i kamena pa možete i njega iskoristiti za to. Evo šefa tamo uska i njega malo je se pojmio. Šefe, što vi kažete na sve ovo? Ništa. Dajete li podršku svojim radnicima? Godišnji odmor odbio da bi nam isplatili regres. Kažu da ste dali regres. I to regres koji nije ni 50%. A svaki mjesec odbija 2-3 dana kada plaće odbija. Znači ti to ne koristiš, nemoguće da koristiš. Nemoguće. A možeš ti sa 50 maraka. To je nabadnji dan. To je naknada za vjerske prade, 50 maraka. I to je nabadnji dan. Problem je veliki iz zamjene. Dovoljno je jedan da vam fali, znači poremeti cijelu koncepciju. Dobro, nema vas. Manje se gleda, evo.
Umanjili su ovi namenuli radni staž sa 0,6 na 0,5, a navodno nam dali 5% na uvjete rada. Tako da su pokrili ovi razliku. Evo samo na godišnje izvještaje, to da vidimo. Upravo gledamo vaš godišnji izvještaj o isplaćenim plaćama. Recite mi koja je razlika, o kojim godinama se radi? Godina 2010, 2015 i 2019. 2010 je bila prosjek plaće 1100 maraka, znači ukupna 13.164. 2015 je bio prosjek 1050, 12.662 marke na godišnjoj razini, a 2019 je prosjek 930 maraka, 11.170 godišnje, a nakon 35 godina radnog staža. Znamo da ste vi imali jednu nezgodnu situaciju od prije par godina, doživjeli ste pljačku ili to na Dužicama ili... Jeste, jeste. O čemu se tu radilo? Koji su daljnji potezi bili? Kako je uprava prema vama reagirala? Niko živ nije ni pokušao doći, ni uzeo izjavu, ni bilo šta. Čak nisu ni policijski zapisnik uzeli. Nakon 3 godine, evo 4 godine su već prošle. Tu je bilo prijetnje vatrenim oružjem. I nitko s vama nije komunicirao više nakon toga? Došao je Mario Lovri, samo je pisao da napišem na jednom listu običnom šta je bilo i on je to odbio, šta je bilo, gdje je ostavio, ne znam. Recite mi još što slijedi nakon ovoga? Vjerovatno generalni štrajk. Što znači generalni štrajk? Ustavit ćemo rad, pa što... Apsu što oni ne popravi, ovo stvarno više ovako ne ide. Okay. Da li ste vi svjesni da policija vas može kazniti za ovakav rad vozila? Opominjala nas je 3 puta, ali ništa se ne poduzima. Također, jedan od najvećih problema u Širokom Brijegu su neoznačene ulice. Tako je. Ljekoslav Kožula je na bolovanju, koji ima 48 ulica, koji imaju svoje nazive, ali nemaju brojeve kuća. I kako će poštar podijeliti sad onaj račune, struju, mirovine na neoznačena domaćinstva, kuće. Događa li se da krivoj osobi dostavite poštu? Događa. Događa, ljudi vraćaju pisma i nije moje, pa otvoreno nosimo ponovo nekom drugome jer ne znamo onaj. A ne osjećamo se krivi jer mi ne znamo puno istih imena i prezimena. Tako da, ne znam, no, po ovom pitanju neko se mora raditi, šta će se desiti, ne znam, to je katastrofa. Glavna ulica, nema ni voznake nikada, glavna ulica.